Dalmacija Boat Show prilika je da doživite najnovije trendove iz svijeta nautike. Luksuzne jahte, najnoviji modeli jedrilica i brodova te širok asortiman nautičke opreme samo su djelić onoga što ćete moći vidjeti na ovom sajmu nautike, koji će se održati u Marini u Segetu Donjem. Dalmacija Boat Show je prvi međunarodni sajam nautike u Splitsko-dalmatinskoj županiji. To je sajam koji na jednom mjestu okuplja poslovne partnere iz svih grana nautičke industrije. To je mjesto na kojem će se predstaviti noviteti, nova plovila, rabljena plovila i sve potrebno i dodatno vezano za nautičku industriju. Na ovom novom sajmu nautičke opreme i tehnologije predstavit će se brojni strani i domaći izlagači. Na sajmu će biti izloženo preko 200 plovila, plovila koja će biti izložena na kopnu i u moru, preko 120 izlagača. Veselimo se toj brojci, ipak je ovo prvi Dalmacija Boat Show i imali smo veliki odaziv, što znači da je veliki broj tvrtki koje su povezane sa nautičkim turizmom i u nautičkoj industriji ipak prepoznali ovaj naš sajam. Oni koji su u potrazi za novim brodom imat će priliku birati između novih i rabljenih plovila koji uključuju sportske brodove, flyer bridge jahte i dnevne kruzere. A osim plovila i izlagača, Dalmacija Boat Show imat će i premijere. Preko 20 premijera. Jedna od premijera koje će biti je i premijera jedrilice More 50. To je svjetska premijera i to je jedrilica koja se proizvodi u Hrvatskoj, točnije nedaleko Splita, i jako nam je drago što oni isto kao tvrtka dolaze kao izlagač kod nas na sajam i što će prezentirati svoje plovilo. I time samo pokazujemo da hrvatska mala brodogradnja, odnosno hrvatska brodogradnja, ide naprijed i uz bok velikima. Na ovom sajmu također će biti organizirana i zanimljiva predavanja s predavačima iz svijeta nautike, koji će rado podijeliti svoje znanje i iskustvo s posjetiteljima. Seminar se održava za sve charter firme koje su povezane za booking menadžerom i Ultra Sailing School će održati seminar tečaj jedrenja. Dalmacija Boat Show, osim nautičkog dijela, pripremila je bogat zabavni i gastro program. Imamo u subotu koncert Marka Pecotića Pece sa njegovim bendom, DJ-a i ugostiteljski program. U Marini imamo nekoliko ugostiteljskih objekata koji će svojim uslugama svakako pridonijeti boljitku i kvaliteti sajma i uslužiti posjetitelje. Organizacija nautičkog sajma nije jednostavna, a i troškovi su veliki, ističe vlasnik Marine u kojoj će se održati Dalmacija Boat Show. No na ovom nautičkom sajmu oni su minimalni. Nama su izlagačima najskuplji transportni troškovi na bilo koji sajam. I nije isto ćete se dovesti od Splita sa brodom tu ili ćete uzeti kamion koji treba pratnju, policiju, dozvole. I To su ogromni. Znači, kad bi ti 10 brodova vozio sada u gore, koštate samo to 300.000 eura. A 10 brodova dovesti do ove marine je 10.000 eura. To su jako veliki razmjeri u tome. Osim toga, naši troškovi ili sada novac koji tražimo za ovaj sajam su minimalne. Znači, po brodu između 500 do 1000 eura. Podršku sajmu dala je i općina Seget. Dakle, organizacijom ove manifestacije već postojećeg nautičkog centra sigurno se stvaraju predispozicije da se općina bude sutra top destinacija, da se koristi ova ekološki zdrava okolina. A važnost nautičkog sajma prepoznala je i Splitsko-dalmatinska županija. Nautički turizam je perjanica turizma Splitsko-dalmatinske županije. Sama naša priroda, more, otoci govore dovoljno sami za sebe. Kad se uz to doda naša gastronomija, gostoljubivost, mislim da svaki brod koji uplovi u Dalmaciju može izaći sa jednom prekrasnom pričom. U našu mrežu smo ulovili novi nautički sajam i vrlo sam vesel zbog te činjenice da je Dalmacija Boat Show ponovo u Splitsko-dalmatinskoj županiji, da je dite mater i nautika, Splitsko-dalmatinska županija i Dalmacija idu jedno s drugim. A da treba ulagati u nautički turizam govore i sljedeći podaci.
Važan je podatak naglasiti kako je upravo u protekloj godini, dakle u 2023. godini, Hrvatsku posjetilo 585 tisuća čarter gostiju, koji su sve ukupno rezultiralo sa preko 3 miliona i 800 tisuća noćenja. Naravno, govorimo o cijelome Jadranu, jer čarteraš ili gost koji dolazi u nautici nije isključivo vezan za jednu destinaciju, već je njemu cijeli Jadran njegova destinacija. A vaša destinacija 18.4. može biti upravo Dalmacija Boat Show, koji je prilika da proslavite strast prema moru, brodovima i nautici.